Čuo sam da je počela registracija poljoprivrednih gazdinstava. Ljudi govore da je to dobro za nas poljoprivrednike. I ja ću u registar upisati svoje imanje. Upisala sam u registar svoje gospodarstvo, jer samo registrirani mogu dobiti financijsku potporu. I vi trebate registrirati poljoprivredna gospodarstva već danas za uspješnije sutra. Registracija poljoprivrednih gospodarstava gazdinstava je preduvjet za ostvarivanje novčanih potpora u poljoprivredi i ruralnom razvitku. Federalno ministarstvo poljoprivrede, vodoprivrede i šumarstva. Čuo sam da je počela registracija poljoprivrednih gazdinstava. Ljudi govore da je to dobro za nas poljoprivrednike. I ja ću u registar upisati svoje imanje. Registracija poljoprivrednih gospodarstava gazdinstava je preduvjet za ostvarivanje novčanih potpora u poljoprivredi i ruralnom razvitku. Federalno ministarstvo poljoprivrede, vodoprivrede i šumarstva. Upisala sam u registar svoje gospodarstvo, jer samo registrirani mogu dobiti financijsku potporu. I vi trebate registrirati poljoprivredna gospodarstva već danas za uspješnije sutra.